Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovijim brojem Hrvatskog glasnika u ruci, tiskanim glasilom medijskog centra Croatica. Što donosi najnoviji broj tjednika Hrvata u Mađarskoj saznaćete u narednim minutama. Svake godine Hrvatska državna samouprava i njene institucije održavaju kampove hrvatskog jezika u matičnoj domovini u pansionu Zavičaj u Vlašićima na otoku Pagu. Ove godine zbog epidemioloških mjera prvi turnus kampova predviđena su bila 4 turnusa koji je trebao biti održan od 13. do 20. lipnja je izostao. Drugi turnus bio je od 20. do 27. lipnja, a sudjelovali su mu učenici od 4. do 8. razreda, rekla nam je voditeljica kampa Anica Bicak-Popović. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. U današnje vrijeme tijekom ljeta ulogu baka i djedova većinom preuzimaju hrvatski kampovi, jezični, vjerski, tamburaški, folklorni, filmski kampovi, kampovi tradicija u kojima djeca hrvatskog podrijetla imaju mogućnost da u nevezanom, slobodnom okruženju njeguju sve ono što se nekada njegovalo tijekom ljetovanja kod djedova i baka. Naravno, to nije isto jer obitelj je mnogo intimnija sfera, odgoj u obitelji ostvaruje temeljne vrijednosti, ali hrvatski kampovi u okruženju mjesta odrastanja djece u svojoj lokalnoj zajednici također imaju velik utjecaj na njihov razvoj nacionalnog identiteta, osjećaja pripadnosti zajednici, piše između ostaloga u komentaru tjedna naslova Hrvatski kampovi, oaze identiteta Bernadeta Blažetin. Na mrežnoj stranici fonda Gabor Betlen objavljena je odluka o dodjeli potpore za projekte prijavljene pod referentnom oznakom za kulturu. Organizacijama, ustanovama i civilnim udrugama Hrvata u Mađarskoj dodijeljeno je ukupno 70 milijuna 110 tisuća forinti za razne programe i projekte. Listu oni koji su dobili sredstva donosi Hrvatski glasnik na svojim stranicama. Pišemo o praštanju santovačkih osmaša, misiji u Kalači povodom blagdana Presvetog srca Isusova, koncertu u Poganu i planovima tamošnje hrvatske samouprave. U Hrvatskom kazalištu Pečuh još je 24. travnja izvedena i online uživo live stream emitirana nova predstava nastala prema tekstu vojvođanskog pisca Marijana Kiša Tri put Bog pomaže. Svečana premijera s publikom održana je u kazalištu 18. lipnja. Tradicionalni festival narodnosti u 13. okrugu ove se godine preselio u online prostor. Kulturni program koji je snimljen u kulturnom centru Atila Jožef publika je mogla pogledati 30. svibnja na platformi centra, a 1. lipnja i na portalu lokalne televizije. Hrvatsku zajednicu je na poziv Hrvatske samouprave 13. okruga zastupala Budimpeštanska hrvatska izvorna folklorna skupina. Ovih je dana privedena kraju obnova krovišta Lukoviške zavičajne kuće, rekla nam je predsjednica Hrvatske samouprave Lukovišća Ruža Bunjevac. Majstori su došli čak iz Željezne županije i obavili izvrstan i stručan posao. Već smo vas u prošlim brojevima izvijestili o rezultatima državnog natjecanja Krležijada u organizaciji Hrvatskog vrtića, osnovne škole, gimnazije i učeničkog doma Miroslava Krleže u Pečuhu. U sklopu toga natjecanja iz pera učenika nastala su izvrsna mala djela. Najuspješnije radove objavljujemo na našim stranicama. U ovom broju donosimo rad Hrvatski spomenici u mom kraju koji je osvojio prvo mjesto na natjecanju, a to je rad Marine Galić, učenice 10. razreda Hrvatske gimnazije Miroslava Krleže. Poštovani slušatelji, slijedite platforme medijskog centra Croatica. Pretplatite se na Hrvatski glasnik kako bi tjednik Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas u cjelodnevni program Internet radija Croatica. Slijedite i našu video platformu TV Croatica. Pratite medijske platforme i društvene profile medijskog centra Croatica. Budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj, Hrvatskoga glasnika.